katolička crkva u hrvatskoj povijesti 20. stoljeća. Tema je predavanja u organizaciji Hrvatskog instituta za povijest podružnice Slavonije, Srijema i Baranje, no isto tako povijesno važna tema. Tema je aktualna iz onoga što je bilo u prošlom stoljeću, mnogi se čak i sjećaju i dosta intrigantno. Uloga katoličke crkve u povijesti hrvatskog naroda je iznimna kroz cijelo razdoblje, ali u najnovijim vremenima ona se sagledava u jednom ipak drukčijem svjetlu, razdoblju sekularizma, kad ona nema više onu dominantnu ulogu u nekakvom političkom životu, ali nije prestao njen utjecaj na politički život. No neupitan je njezin utjecaj na politiku, no i opstojnost hrvatskog jezika, kulture i identiteta u 20. stoljeću. U vrijeme komunističke vlasti katolička crkva bilježi najmračnije razdoblje u svojoj povijesti. Je crkva bila u vrlo teškoj situaciji, faktički boreći se za vjeru, ujedno se na neki način morala boriti i za identitet svoga naroda, iako je to nije bila namjera, ali jednostavno su bile takve okolnosti. I tu crkva je čak imala i neugodnih epizoda i unutar sebe i međusobnih sukoba i problema da su određeni svećenici u takvim okolnostima morali surađivati i sudbom i tako dalje. Najsvjetlije razdoblje s druge strane, prema mišljenju ovog znanstvenika, crkva bilježi za vrijeme Domovinskog rata i tu dodaje nema kontraverzi. Tu smo svi načistu da je crkva faktički, ono što bi rekli, bez grijeha izišla iz toga razdoblja, odigrala izvanrednu ulogu, bila savjest našeg naroda, savjesti vojske i policije, oni koji su ratovali, doprinijela da s naše strane bude što manje zla. O ulozi crkve u najtežim vremenima velikosrpske agresije na Slavoniju svjedoči danas monsignor Marin Srakić, koji je u tadašnjoj Đakovačko-srijemskoj biskupiji boravio od veljače 1990. godine. Crkva je u to vrijeme shvatila da prije svega mora biti na strani oni koji su najugroženiji, koji su najviše stradili, a to su prognanici i izbjeglice. Pa barem što se tiče naše biskupije mogu reći da je barem 90% djelatnosti svih svećenika bilo prebačeno na neki način na karitativnu djelatnost, briga o izbjeglicama i prognanicima, da ih se smjesti i da se za njih pobrine. Crkva je kroz čitavo 20. stoljeće bila čuvar nacionalnog identiteta. Akmađa posebno tu izdvaja Istru, gdje su se upravo katolički svećenici uspjeli izboriti protiv sveopće talijanizacije, te očuvati jezik, kulturu i odigrati presudne uloge u pripajanju Istre Jugoslaviji, odnosno Hrvatskoj. Vaše mišljenje uloga crkve danas posve drugačije uloge? Pa i bespotrebno je da bude. Ona više nema potrebu baviti se onim čime se bavila. Ja znam reći, ako se crkva danas mora miješati u političke poslove, onda je stvarno situacija jako loša. Nije više nužno, iako znaju svećenici, uskočiti u ta područja, ali više to nije nužno kao što je to bilo neka. Kažem, ako to mora ne crkva, onda nije dobro. Jedno je sigurno, nema povijesti hrvatskog naroda bez povijesti katoličke crkve. Njezin je utjecaj i autoritet u Hrvatskoj uvijek bio i ostao velik.